Ja sam među prvima to počeo da radim, sa prijateljima, osiguranje, naplata od osiguranja, kako? Fino. Parkirat ćeš ti lijepo sad svoj auto u centru, negdje na lijepo, ne moraš centar, negdje parking, fino, platit ćeš i parking tamo, sve legalno. Ja ću da priđem, znači to se isto organizuje, prilazim s jednim ukradenim autom, i sad ako je auto ovako, ne udaram direktno, nego ovako. Ovako i ovako. Tako da se centar šasije malo pomjeri, što bi osiguranje nazvalo kasko, fall, or, totalna šteta. U tom slučaju, vi uzimate to auto nazad, naplaćate totalnu štetu i to auto kad se ispravi ono, imate tu para kako hoćeš.